Vaskrsenje, ovo sabranje. Kao i uvijek, sabirajući se oko svetinje nad svetinjama, sabiramo se i sabiraju nas oni koji su na taj veliki dar, kako ga u crkvi nazivamo, poštujemo i kako bi trebalo da mu se klanjamo kao savršenom daru, dakle nečemu čemu nema nikakvoga nedostatka i koji samim tim, obzirom da je savršen i nama darivan, oduzima bilo kakav razlog za bilo kakvo, čak i ono najmanje nezadovoljstvo. I kao takav, on je zaista nekima miris života za život, a drugima miris smrti za smrt. Jer onaj koji nije blagodaran svim svojim bićem na takvom daru, od takvog darodavca, on u sebi nosi zalog vječne smrti, a ona se projavljuje u vremenu kroz nezadovoljstvo ili roptanje u prostoru gdje se samo blagodariti može. E sad, da ne bi neko pomislio, čekaj, da nije to previše idealizovano, mi uvijek kad se sabiramo oko darodavca Hrista, oko ovog svetog žrtvenika, uvijek smo sabrani i primjerom onih koji su taj dar, isti taj dar koji mi primamo, primili, ali su drugačije odgovorili na njega. Da ne bi neko pomislio da dar ima vrijednost onakvu i onoliku koliko mi danas budemo zahvalni. Daleko bilo, jer bi čovjek gledajući nas i našu reakciju na savršeni dar, pritom ne jednu, nego ako pratiš čovjeka godinu, dvije, tri, pa vidiš da on jadan ne reaguje, da nema radost, vječnu radost, jer to mora biti vječna radost, onda tačno čovjek da se sablazni. I recimo da je neko danas došao oko, da se sabere oko ove svetinje, a da mi budemo oni koji će primjer da mu daju, tačno da se čovjek sablazni. I da ode na neko drugo mjesto gdje se ljudi raduju, vesele, istina, važno, ali se raduju nekoj punoći koju laž kao takva dozvoljava. To su ne zabave ovoga svijeta, ona cika i vriska. E, slava Bogu što nije tako, jer kad bismo mi druge nadahnjivali, vjere ne bi ni bilo, sem salvazni. E, zato crkva svaki put ističe nekog ozbiljnog svjedoka koji je svojim životom primio dar, odreagovao blagodarnošću i tu vjeru, nadu, ljubav i blagodarnost zapečatio svojim životom. Evo, mi smo se danas sabrali oko mučenika i Karp i Papila i oni koji sa njima postradašu u onom talasu, pa onda sveti svešteno mučenik Venijamin Đakon Persijanac, pa onda sveta mučenica Zlata, pa sveta mučenica Bosiljka. Slava Bogu da ih imamo i da gledamo, da posmatramo kako se to vjera živi, kako se to za vjeru i umire, kako se to umirujući za vjeru i vaskrsava. To je sve jako bitno, da ne bi ova naša opšta raslabljenost, znate, postala jedna klima u kojoj venu i oni koji bi mogli da kvijeju i plodove da donose. A ti ako si nezadovoljan sa mnom, ili ja s tobom, a imamo razloge oboje, jer ne svjedočimo mi vjeru kako bi trebalo, crkva nas izbavlja i tješi primjerima autentične vjere, mučeništva, ispovjedništva,
podvižništva. I to je velika utjeha za nas, posebno u ovo vrijeme otpadije, raslabljenosti, predubočinstva. Jedna od, da kažemo, posebnih karakteristika ovoga vremena je preljuba, koja izvire iz plitkog doživljaja strašno duboke i visoke tajne ljubavi i krsta kao znamenja iste. Kada smo mi u jedna hendikepirana generacija koja ne poima ljubav. Tamo gdje ljubav nije duboka, preljuba je izuzetno česta pojava. Mi danas ovdje vidimo apsolutnu vjernost koja ide iz duboke ljubavi prema onome koji je dario sebe na dar, kao projevu maksimalne ljubavi ili ako hoćete pažnje. Pa stoji zapisan u Žitiju svetih mučenika Karpe i Papile, koji su svojim mučeništvom kao nekakvom eksplozijom blagodati nadahnjivali sve oko sebe. Su ljudi kao nekakvom silinom, kao nekakvom nekim magnetizmom bili privlačeni da ispovijede, ne samo da ispovijede, nego da momentalno i postradaju za Hrista za koga stradaju mučenici koje imaju pred sobom. To je jedno silno zračenje duha ljubavi. Kažu za nekog od njih, nisam siguran ili Karp ili Papilo u pitanju, to je bilo teško istjezavanje. Istjezavanje znači ispitivanje. Ljubav se ispituje, Gospod ispituje svakoga od nas. Lako je govoriti volim, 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 volim. Treba to se ispita, ljubav se ispituje prije svega odanošću, poslušnošću, žrtvom, smrću na kraju. Ne mora to biti mučenička smrt u smislu krvi, nego smrt i umiranje voljom, bolesnim prohtjevima srca. Da umiremo za Hrista, za njegovo evanđelje, za njegove blagoslove, za njegovu istinu. I kažu, da li Karp ili Papila, kad su ga po ko zna koji put izvodili na stradanje, to su žestoka stradanja, tu su se kosti viđali, unutrašnji organi, tu sve oko njega, tu su lokve krvi, razumijete to mi danas, a mi ne možda vidimo kad se posjećujemo pa padamo u nesvijest, kad vidimo malo krvi, da ne govorimo o nečem većem. Mi to ne bismo mogli da gledamo očima, razumijete, to su strašne scene, a on izložen takvoj jarosti, to je smržnji neprijatelja, bogoborca, tačnije samoga satane koji je ove koristio kao instrument, kažu očevici, ta drevna žitija, to nije pisano, no aj sad iz 21. vijeka da se vratimo pere i hartije, pa da rekonstruišemo događaje vezane za sve te mučenike iz prvih vekova, posle svih hollywoodskih obrada. I to će biti autentično svjedočenje. Ne, to su pisali očevidci, oni koji su to gledali. I kažu u jednom trenutku, recimo Papila, pazite, u zenitu tog mučeništva, on se na tom drvetu na kom je bio bješen, šiban, strugan, paljen, šta sve ne, kaže, na njegovom licu se pojavio blaženi osmijeh. Zamislite to. Blaženi osmijeh. I pitaju ga, razumijete, o čemu se radi, šta sad? Pazite, ne bilo kakav osmijeh, ne onaj cinični, prezrivi, ono kao vi ste ništa svojom smrću vas pršti. Ne! Nego on je nešto vidio. I kroz to viđenje, ne očima, ovim prostim, nego čulom vida, unutrašnjeg, ili ako hoćete, očima srca, njemu se, kao svetom arhidijakonu i prvom učeniku Stefanu, otkriva su mu se nebesa i on je vidio Gospoda njegovog i spasa, kako ga gleda i kako ga čeka okružen svetim vojskama svetih anđela.
I njega je to viđenje ozarilo i prelomilo se preko njegovog lica kao osmijeh, blaženi osmijeh koji će poslije crkva da čuva. Mi istina nemamo njegove mošti danas ovdje, ali imamo taj osmijeh koji je ravan, ne ravan čak, nego aj sad da ne odvajamo ili svetija kost mučenika ili njihov osmijeh, ali svjedoči kako je mučeništvo za Hrista blaženo. Isto to imamo i u žitiju svetoga sveštenog mučenika đakona Venijamina. Veliki svjedok evanđelja Hristova koji je mnoge privodio i zbog toga što je privodio bio izložen nasrtaju bogoboraca. Pa kad su mu zaprijetili da to ne čini, on kaže, a ne smijem ja zakopavati dar koji mi je dat. Je strašno zapriječeno evanđeljem, jer vidite, on i svoju dušu spasava i druge spasavajući. Kaže, Gospod je strogo zaprijetio da se talent koji si zadobio ne zakopava. Možeš smrću vječno da umreš. I čuvajući taj dar, nastavljajući da propovijeda, postradao je i evanđelja radi. Isto to imamo i u žitiju svete mučenice Zlate, kad su neznabožci htjeli da je odvoje od Hrista, ona kaže, ljudi, da se razumijemo. Prosto, da se razumijemo. Vi mene od te ljubavi ne možete ničim odvojiti. Kad biste me dnevno 1000 puta izložili smrti ili ako hoćete kidali na komadiće, od toga nema ništa. Kakva je to sila, kakva snaga, vjere i ljubavi. Dakle, sve to odgovor na dar, na savršeni dar koga smo se i mi, braći i sestre, udostojili. Evo, svi smo se mi danas pričestili, nama je ovo pričešće, vjerujte mi, ili na sud, ili na spasenje. Tu nema nekakvog međuprostora, pa ajde da se pričestim, pa da vidim nekoga ovako do dalje. To je danas bio, se desio, ista ta krv zbog koje su svi oni i Bosiljka, sveta mučenica koju također da nas proslavljamo, svi su se oni, vjerujte, pričašćivali istom ovom krvlju kojom smo se i mi danas pričestili. Istim ovim tijelom, na istoj ovoj službi, u istoj ovoj crkvi. I dali su nam moćan primjer da se ne igramo sa svetinjom, nego da je odživimo na poziciji u kojoj jesmo. Evo, nismo mi samo ovdje došli, ušli u crkvu. Svaki od nas, makar bi trebalo tako da bude, ako još uvijek nije, onda tu poziciju treba obezbijediti što je prije moguće. I iz nje se graditi, iz nje napredovati, iz nje Gospoda čekati da opet dođe ili dočekivati kada liturgijski dolazi. Dakle, pozicija koju imamo. Evo naša Zlata, ona je došla tu, ali ona ima, naša monahinja Zlata, ima svoju poziciju, ona je monahinja u Hristovoj crkvi. Znači, ne ide lijevo desno kuću šta ću, monahinja ima svoje mjesto i na tom svom mjestu i u tom svom monaškom činu ona ispovijeda Hrista. Ne mora ići sad po selu i po planini, razumijete, da viče, da gore odrižu, da bismo svi znali. Ali ispovijeda u malome vjerna ostajući. Isto tako i jeromonah Venijamin. Je tu, ima svoju poziciju, svešteno-monaški čin, i u njemu on ispovijeda Hrista. Ili ne ispovijeda, već kako data nam je sloboda. Ali hoću da kažem da imamo mogućnost, jer je naše sestre monakinje i svi vi, ako ste u braku, u porodici, u muci, u bolesti, u nekoj nevolji, to je sve ta, kažemo, Bogom blagoslovena pozicija i tu u njoj i iz nje treba Hrista svjedočiti, u njega vjerovati i ispovijedati za njega, na tom mjestu postradati. Pogledajte kakvi su to primjeri stradanja, šta mi ovdje ima da istrpimo danas, od nas se jako malo traži, ali to malo da bude Hristu primjeto. I to je, pazite, velika je čast što je nama uopšte data mogućnost da mu nešto prinosi. Je li tako? A što mu onda kaže, koliko puta do sad ne želim više od tebe ništa. Od tebe.
takvoga, poslije svega ovoga ne želim ništa više da primim. Može li to njemu biti, braće i sestre? Može. Može? Nije to sada se mora. Nego svaki put kad nam daje mogućnost, on nas pokriva svojom milošću i cjeliva svojom čudesnom, neizrecivom ljubavom. To su sve snažni motivi da malo potrpimo i da malo sebe prinesemo u ovom žrtveniku sa koga se hranimo tajanstvenom žrtvom koja je prinijeta radi nas i radi našeg spasenja. I to je to. Nema druge definicije života. Ovo drugo, kako god hoće, nek ide kako ide, što je osveštano njime, ostaće za vječno, što nije, to će da truli vječno, a da ne istrugi. Da da, Gospod, da i mi u malome ostanemo vjerni, poučeni velikim primjerima velikih revnitelja, ispovjednika i mučenika, vjere pravoslavne, vjere Hristove, svetoga svešnog mučenika Benjamina, Karpa, Papjele i onih sa njima postradalih i predivnih izdanaka roda našega svetih mučenica, Zlate i Bosiljke. Našem sabratu i jeromonahu Benjaminu čestitamo imen dan, da izdrži noseći taj blagoslov do kraja, da bude vjeran našoj monahinji Zlati, da se raduje i molitvom i pokajanjem sebe pozvaćuje. Amin, Bože, daj. Amin. Ima li neko da nije uzeo nafalu? Ajde, ako nije, daj. Slava ti Bože, slava ti Bože, slava ti Bože. Благодарен ти, Господи Боже, за нашите грешни, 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 за нашите